nedeljni trening je koncept i suradnja Body Control fitness centra koji se nalazi u centru Tuzle i portala tuzlanski.ba. Naš zadatak je stimulisati vas koji sjedite pored malih ekrana, pored svi oni koji će pratiti tuzlanski.ba portal, da se malo aktiviraju, da ustanete iz svojih stolica, sjedala i na kraju krajeva da nas se priključite u kreiranju zdravog načina života. Pozdrav za sve posjetioci portala tuzlanski.ba. Moje ime je Arman Hokić, profesor sam tjelesnog odgaja i sporta i instruktor u fitness centru Body Control gdje se trenutno nalazimo. Danas smo planirali odraditi osnovne vježbe za grudi, a u narednim epizodama demonstrirat ćemo vam vježbe za ostale skupine mišića. Prva vježba koju smo planirali danas odraditi je bench press. Moramo naglasiti dvije stavke koje su jako bitne. Prva stavka je da moramo imati cijelo vrijeme kontrolu nad težinom i broj ponavljanja ovisi od cilja vježbača. Druga vježba koju ćemo raditi je razvlačenje na kosoj klupi. Cilj nam je pogoditi gornji dio grudi. Veoma bitna stavka koju moramo ispoštovati je ugao klupi. Ukoliko je klupa previše dignuta, uključit ćemo ramena. Nalazimo se na pres mašini za grudi. Prilikom izvođenja ove vježbe potrebno je imati cijelo vrijeme kontrolu nad teretom. Moramo ispomenuti da nije greška ako ispravimo ruke do kraja. Potrebno je cijelo vrijeme držati gornji dio grudi pod teretom. Prilikom potiska tereta ide ekspirum, to jest izdisaj, a prilikom vraćanja tereta znači relaksacija, udisaj. Nalazimo se na chin dipu, odradit ćemo propadanja koja aktivira donji dio grudnog koša. Ukoliko nemate dovoljno snage da podignete vlastitu težinu, ova vam sprava može dosta pomoći u tome. Zadnja vježba koju ćemo raditi je razvlačenje na cable cross nagibom tijela naprijed ili nazad. Određujemo koji će dio grudi raditi. Jedan savjet za sve naše vježbače. Možemo vam slobodno reći da prvi rezultati ne dolaze preko noći. Jako je bitno da ostanete uporni, koncentrisani i istrajni u vašim programskim sadržajima. Ako imate cilj da smršate, morat ćete praktikovati programe prehrane kako bi pospješili programe vježbanja. Ako hoćete da izazovete hipertrofiju, isto tako morate praktikovati prehranu, ali prehranu koja će izazvati kalorijski suficit i na taj način pospješiti vašu mišićnu masu. Znači, u svakom slučaju, ne odustajte od vježbanja. Vježbanje nam treba i na kraju krajeva aktivno zdravlje, budućnost vašeg i našeg uspjeha.